Poštovanje, sportski pozdrav iz Zagreba, gledate emisiju Tribina, ja sam Tomislav Cvitković, a bavit ćemo se gimnastikom, to je naša tema, a naš gost je Mario Možnik, predsjednik i to najmlađi u povijesti Hrvatskog olimpijskog odbora na čelu jednog saveza, predsjednik Gimnastičkog saveza, želimo vam dobrodošlicu. Hvala i pozdrav svim gledateljima. Prije godinu i po preuzeli ste taj savez, odmah praktički par godina nakon što ste završili bogatu i rezultatski blistavu karijeru. Koliko je to znak povjerenja, koliki je to kompliment da ste dobili odmah rukovodeću poziciju na čelu jednog nacionalnog saveza? Pa evo, ja sam karijeru završio 2017. godine, svoju sportsku karijeru. Kasnije sam se ja odmah angažirao u savezu i to kroz tehnički odbor, znači stručni odbor za mušku gimnastiku, i tu sam svojim iskustvom, znanjem doprinosio daljnjem razvoju gimnastike. A onda je se dogodilo to da dotadašnji predsjednik saveza, gospodin Stevo Tkalčec, je uoči izborne skupštine odlučio da se neće više kandidirati za poziciju predsjednika, i tako nekako, evo, osluškujući malo ljude iz gimnastike, klubove iz cijele Hrvatske, pokazalo se da bi možda ja bio dobar kandidat da preuzmem dalje vodstvo saveza, s obzirom da sam i cijeli život u gimnastici, da sam na kineziološkom fakultetu, tu sam i doktorirao, da sam završio sportski menadžment, tako da sam imao određene kompetencije, da su ljudi smatrali da mogu preuzeti taj savez, iako je to velika je odgovornost, čast, ali i odgovornost, tako da sam ja si uzeo jedan period gdje sam razmišljao o tome i odlučio sam da ću se kandidirati i pokušati nastaviti razvijati savez ovako kako je i do sada ovaj razvoj bio što se tiče rezultata, pa čak i poboljšati stanje hrvatske gimnastike. I kandidirao sam se, bio sam jedini kandidat, dobio sam jednoglasnu podršku skupštine i evo, prošlo je već preko godinu dana da sam na toj poziciji. Koja je formula uspjeha hrvatske gimnastike? Je li to spoj talenta, trenerskog i stručnog rada, ili čemu pripisati te vrhunske rezultate, odnosno uzlazne, unazad 15. godina? Pa prije svega rekao bih, tu je naravno stručni rad trenera koji su doveli nas vježbače do tih uspjeha, a ti treneri su bili bivši vježbači, jedna generacija koja je po završetku svojih karijera krenula u trenerske vode. Gorički, Krce, Vukoja. Pa tako, imamo Gorički, Krce, Vukoja, koje dove onda Igora Križinskog iz Rusije, Solar. Tako da imali smo nekoliko tih trenera koji su imali veliku želju nakon aktivne sportske karijere kao sportaši se dokazivati i kao treneri. Zaboravio sam spomenuti Mađarevića, evo, iz Osijeka, tako da skupila se ta jedna kritična masa, rekao bih, trenera koji su se puno educirali i u inozemstvu, prije svega u Rusiji, ili su doveli Ruse kao trenere u Hrvatsku, i tako je to sve krenulo. Mi kao vježbači u tom trenutku, znači, trenirali smo s njima i, pa rekao bih, na jednom velikom entuzijazmu, želji za dokazivanjem, upornošću, puno rada, došli smo malo po malo do toga da danas hrvatska gimnastika, ne danas, nego posljednjih skoro 15 godina, se pozicionirala u sami vrh svjetske gimnastičke scene. Kad uzmete u obzir da u gimnastiku ulažu upravo najjače zemlje i po bilo kojim parametrima, BDP Kina, i slično, Brazil, Sjedinjene Američke Države, Japan, Kina, Rusija, Velika Britanija, Švicarska i tako dalje, znači sve visoko razvijene zemlje su u gimnastici najuspješnije, i tu, evo, kad se ugura jedna, pod navodnicima, mala Hrvatska, to je zaista na rubu velikog čuda, ali opet kažem, iza toga stoji zaista veliki rad, stručni rad trenera, naravno i talent vježbača koji su došli do tih rezultata, ali i veliki entuzijazam, veliki rad stoji iza toga, jer gimnastiku se kreće trenirati sa 5-6 godina da bi eventualno postigli rezultate kao senior, znači od 18-19. Godine.
Tako ste i vi krenuli, tako su krenuli praktički vaši vršnjaci, pola godine stariji Robert Seligman i Filip Ude, njih dvojica na konju s hvateljkama ranije dosegli vrhunske rezultate u odnosu na vas koji ste tada već više se možda i bavili učenjem i studijem. Seligman 2005. sa 15 na postolju svjetskog kupa i kreće u tu seriju rezultata koji će sa Udeom kulminirati na olimpijskim igrama srebrnom medaljom. Tada je javnost na neki način to doživjela zaista kao znanstvenu fantastiku i zaista jedan čudesan uspjeh bazičnog sporta iz države koja, ok, ima infrastrukturu, ali opet se teško može nadmetati sa velikanima. Kad ste spomenuli infrastrukturu, tada nije ni bilo infrastrukture kada su krenuli prvi rezultati. U principu, te 2008. godine izgrađen je prvi gimnastički centar u Hrvatskoj, Aton u Nedelišću, i to je se poklopilo taman sa osvajanjem olimpijske medalje Filipa Udea 2008. godine. Znači, on je tu medalju postigao iz puno težih uvjeta, puno je putovao, boravio na pripremama, kao i svi mi, ta generacija. Ali onda je 2008. sve to krenulo, prvo europskim medaljama Udea i Seligmana par mjeseci prije olimpijskih igara, onda ta olimpijska medalja i nakon toga se nanizao veliki broj medalja na svjetskoj sceni i europskoj, tako da hrvatska gimnastika danas ima u svojoj kolekciji dvije olimpijske medalje, Filipa Udea 2008. i evo posljednja sad Tina Srbića napreći u Tokiju, također srebrna medalja. Imamo 4 svjetske medalje, iz toga jedna zlatna od Tina Srbića kad je bio prvak svijeta 2017. godine. Imamo 10 europskih medalja, jednu zlatnu od toga. Tako da, oko 150 medalja sa svjetskih kupova u muškoj i ženskoj sportskoj gimnastici. I posljednjih 15 godina gimnastika je vrlo prepoznatljiva na svjetskoj sceni. Osim ovog centra u Atonu, danas imamo još dva ozbiljna velika gimnastička centra. Jedan je u Osijeku i drugi je u Zagrebu, u Lučkom. Tako da smo se poboljšali i po pitanju infrastrukture. Povećao se broj klubova, danas brojimo preko 60 klubova gimnastičkih. Povećava se broj članova, popularnost gimnastike raste, roditelji su sve svjesni koliko je gimnastika važna i za razvoj djece, ali i prepoznali su da se kroz gimnastiku može ipak, evo, iz jedne Hrvatske doći do uspjeha i raste broj trenera, tako da na svim segmentima se gimnastika razvija i u tom smislu bi spomenuo i svjetski kup u gimnastici koji se organizira u Osijeku, da, svake godine u Osijeku, gdje nam od cijele svjetske organizacije dolaze povratne informacije da je svjetski kup organiziran možda jedan od najbolje organiziranih u svijetu. Ja mogu i osobno reći, jer sam prošao sve stanice svjetskog kupa kroz karijeru, da zaista nema boljih svjetskih kupa što se tiče organizacije cijele te produkcije. Da, imamo spomenuti Osijek gdje je počeo Seligman. Na drugom kraju Hrvatske, ajmo reći 300 km dalje, u Čakovcu se razvijao Ude na istoj spravi, a vi u Zagrebu kao član Hrvatskog Sokola i vi ste taj koji ste zapravo postavili temelje, pretpostavljam, vi ćete sad to potvrditi, za Tina Srbića koji se nadovezao na vaše rezultate, jer jedino europsko zlato za sada u hrvatskoj gimnastici donijeli ste vi 2015. Prije toga imali ste i svjetsku broncu 2014. paralelno s Udeovim srebrom. Dakle, vaša zasluga i vaša uloga u naspravi preča. Pa dobro, evo, kolika je moja zasluga, ne znam, ali vjerojatno je bio i motiv Tinu i Lucijanu Krcu, njegovom treneru, da vide da se može, na jednoj i takvoj disciplini kao što je preča, za koju su nam potrebni pogotovo kvalitetni, adekvatni uvjeti, jer to je opasna sprava gdje nam treba jama sa spužvama. Mi to praktički nismo imali do 2008. godine dok se nije Aton izgradio, tako da puno tih elemenata se učilo na onim standardnim strunjačama kao na natjecanju, što je i puno teže i opasnije. Ali evo, kako sam u svog trenera Tigrana Goričkog došao do tih rezultata, zajedno smo trenirali u Hrvatskom Sokolu, Tin Srbić i ja. Sjećam ga se, on je 10 godina mlađi od mene
I da. Sjećam se kako sam pratio taj njegov razvoj i kako su oni to temeljito, postepeno i strpljivo gradili ovu njegovu karijeru. I nigdje nisu žurili, iako su mogli možda i prije doći do nekih rezultata, ali i njegov trener Lucijan Krce, vrhunski stručnjak, koji je to vrlo oprezno, temeljito pripremao, onu bazu, tehniku elemenata i onda kasnije kako je prešao u seniorsku kategoriju, kako je prestao raditi višeboj, prije svega zbog problema sa nekim ozljedama i odlučio se specijalizirati i onda je u vrlo kratkom roku nadogradio na svoju odličnu bazu elemenata i naprednije teže elemente i došao do vježbe koja je konkurentna za najviše medalje. I evo, sada imamo, zahvaljujući Tinu i svjetsko zlato, imamo još jednu olimpijsku medalju, a vjerujem da je ovo tek početak njegove karijere koja može trajati sigurno, rekao bih, do Los Angelesa olimpijskih igara 2028. godine na toj najvišoj razini, pa možda i duže, tako da naslijedit će ovu našu generaciju Ude, Seligman, ja, Marković, koji smo možda evo, bili prvi pioniri i pokazali cijeloj Hrvatskoj da se može. Da zaključimo priču sa Srbićem, dakle pokazao i kontinuitetu spomenute medalje, tu su još dva evropska srebra i svjetsko srebro nakon zlata u Montrealu 2017. Godinu kasnije, odnosno dvije. Ali uz Tina imamo tu, istaknuo bih, Aurela Benovića koje... Stiže nova generacija na novom, u novoj disciplini na parteru, Benović 20 godina iz Osijeka. Da, isto mladi gimnastičar koji je već pokazao i na europskom prvenstvu osvajanje medalje, da je blizu svjetskog vrha. On ima vježbu praktički da osvaja na svakom svjetskom kupu medalju, da na europskom prvenstvu i svjetskom prvenstvu čak bude konkurentan za medalju, ali gimnastika je takav sport da morate u tom datom trenutku pokazati svoju najbolju vježbu. Tin je tu pokazao i veliku stabilnost. Znači, on gotovo na svakom natjecanju pokazuje svoje najbolje. Mentalnu pripremu i spremu ima vrhunsku. I zato je tako dobar. Aurel koji ima jako dobru vježbu, još uvijek mu fali malo ta jedna razina stabilnosti na velikim natjecanjima, ali ako on i to postigne, možemo očekivati od njega puno medalja. Istaknuo bih tu i žensku gimnastiku, već godinama, već više olimpijskih ciklusa, imamo po dva predstavnika na olimpijskim igrama, jednog iz muške, jednog iz ženske sportske gimnastike. Prije to bila Tina Erceg, sada nam je Ana Đerek ta koja predvodi žensku sportsku gimnastiku. Tako da imamo jednu dobru generaciju. Već rezultate koji sugeriraju izvrsnu seniorsku karijeru ostvaruje Kristina Cviker na gredi. Tu je i mlada Sara Šulikić. Koga još istaknuti uz veteranku Tijanu Tkalčić, danas Korent, koja je vukla uz Anu Đerek tih proteklih 10-15 godina i donosila postolja u prvom redu u svjetskom kupu. I zašto je u ženskoj gimnastici teže jednostavno doći do tih vrhunskih rezultata? Je li teže? Da, dobro ste istaknuli. Znači, uz Anu Đerek, Tijana Korent, Kristina Cvikar, Sara Šulikić, u ženskoj sportskoj gimnastici također imamo rezultate, ne na toj razini kao muška sportska gimnastika, što je zanimljivo jer kad uzmete u obzir da se sportskom gimnastikom i u Hrvatskoj, ali na razini svijeta, većino bave žene, odnosno djevojčice, oko 70-80% je nekakva statistika koja govori o omjeru muških i ženskih u sportskoj gimnastici, ali ipak, evo, konkretno u Hrvatskoj muška gimnastika je otišla korak dalje sa rezultatima. Koji je razlog tome? Pa rekao bih da jednostavno u ženskom sportu gimnastici teže je zadržati gimnastičarke, pogotovo u onoj osjetljivoj fazi puberteta, da ostanu u tom sportu, s obzirom i na rast i razvoj i sve ostale okolnosti koje se događaju, jednostavno zadržati taj ritam i te teške treninge koje gimnastika zahtijeva, vrhunska gimnastika, je puno teže, tako da tu dođe i do malo više osipanja. Tako da je to jedan sigurno od razloga zašto je ipak kod muških se zadržavaju ti naši talentirani gimnastičari duže i uspiju nekako lakše prebroditi taj pubertet, pa je onda veća šansa da postignemo bolji uspjeh. Ali svejedno, evo i kod, u ženskoj gimnastici imamo već nekoliko olimpijskih ciklusa i predstavni smo na olimpijskim igrama, osvajamo medalje na svjetskim kupovima. Tako da, evo, juniorsku medalju Sara Šulikić osvojila na europskom prvenstvu. Vjerujem da
možemo očekivati u nekom narednom periodu i žensku medalju na Europskom prvenstvu, recimo, što bi bio sljedeći korak što se tiče razvoja ženske sportske gimnastike. Vi ste, kad ste spominjali i rast i razvoj, možete biti putokaz. Dokazali ste svojim primjerom da visinom i svojim konstitucijom možete se baviti gimnastikom jer ste iznad prosjeka gimnastike. Zatim dokazali ste na teškom primjeru gubitka drage i bliske osobe da možete izvrsnošću rezultata pretočiti sve te emocije u jednu briljantnu sportsku karijeru. Također, studirajući, završavajući paralelno sa fakultetom, dakle, vi ste zaista jedan svjetionik u tom smislu i kao najmlađi predsjednik. Dobro, sad ste me lijepo ishvalili. U principu, može se, da, to sve što ste rekli. Ja sam, evo, živi primjer toga da, evo, čak sa svojih 183 cm visine, 80 kg, definitivno odskačem u nekim proporcijama i prosjeku gimnastičara koji su, recimo, oko 165 cm u prosjeku, govorim ne na svakoj spravi, visoki. Ono što se pokazalo dobro, recimo, konkretno u mom primjeru, da sam prelaskom u kategoriju seniora, da tad sam trenirao i sa drugim trenerom, Željkom Jambrovićem, on me doveo do seniora. Nakon toga, promjenom trenera, promijenili smo i pristup. Trener Tigran Gorički je to prepoznao kao priliku da se predamo radu na jednu spravu i da jednostavno iz nje izvučemo maksimum. Jer da sam nastavio raditi više boj, to je veći rizik od ozljeda, kraće traje karijera i teško da bi došao do ove razine rezultata. Tako da se to pokazala kao dobra odluka i to je nekakav smjer gdje sada sve više i zemalja se uključuje, a i Hrvatska kao mala zemlja koja ne može računati na timski rezultat u ovom trenutku. Pokušavamo zadržati tu višebojsku komponentu barem do juniora, a onda usmjeravamo gimnastičarke i gimnastičare na jednu, dvije sprave koje im bolje leže da se više bave time. A sada je i Svjetska federacija promijenila sustav kvalifikacija na olimpijske igre. Pa tako se može kroz vježbanje na jednoj ili dvije sprave kvalificirati na olimpijske igre, što još za moje karijere je bilo gotovo nemoguće. Pa se događalo da svjetski prvak nije nastupao na olimpijskim igrama, konkretno govorimo o Slovencu Peganu. I to se srećom sada mijenja i svima preporučujem da prođu školu gimnastike, barem do tamo negdje 7., 8., 9. To je baza, to je temelj, dobro i za ostale sportove. Pa tako je, baš zbog toga. I da, možda čak najviše trenutno i za ekstremne sportove, zar ne, koji su sve popularniji i sve ih je više u olimpijskim krugovima. Imamo primjere iz BMX svijeta i mountain bike. Da, gimnastika je bazičan sport, znači baza za sve sportove, tako da je općenito za stvaranje zdravih navika i zato preporučam roditeljima da upišu djecu. Kasnije će oni, čega god da se prime, puno lakše se prilagoditi, razvit će tu koordinaciju, fleksibilnost, ravnotežu i ostale sposobnosti, tako da će biti vjerojatno i uspješniji u tim drugim sportovima kada se opredijele, a nema puno sportova u koje se kreće tako rane dobi. A ovo što ste rekli, da, ekstremni sportovi, nekakvi malo drugačiji sportovi, sve su popularni, sve više njih ulazi u program olimpijskih igara. Mogu tu spomenuti, evo, jednu novost u svjetskoj gimnastici, da je parkour postao dio gimnastike. Znači, jedan pokret koji je krenuo ne tako davno, sada je postao i sport koji ima svoje svjetske kupove, svjetsko prvenstvo, možda će biti na olimpijskim igrama, a spada pod gimnastiku. Što je sa trampolinom, ritmičkom gimnastikom Hrvatskoj, kada gledate iz perspektive predsjednika saveza, a i parkurom, kako ćete njih uklopiti? Trenutno Hrvatski gimnastički savez razvija najviše sportsku gimnastiku, ali i ritmičku gimnastiku. Ritmička gimnastika čini otprilike 1/4 klubova saveza. Trenutno nemamo tu razinu rezultata u ritmičkoj gimnastici kao što je to u sportskoj, ali vjerujem da će i do toga doći, zato što imamo i kvalitetne ritmičarke. Mogu spomenuti Lanu Sambol, Tamaru Artić, koje su u seniorkama najbolje u Hrvatskoj, koje nastupaju na međunarodnim natjecanjima i malo po malo se dižu na toj ljestvici. One su mlade i vjerujem da je pred njima isto jedna dobra karijera.
rade sa kvalitetnim trenerima. A što se tiče drugih grana gimnastike, poput trampolina i aerobike, akrobatike, ima još nekih tu grana, trenutno ne razvijamo to jer nemamo uvjeta. Mala smo zemlja, kao što sam spomenuo, što se tiče gimnastike, sa ograničenim budžetima i jednostavno ne možemo razvijati sve grane gimnastike, odnosno ako bi počeli sve razvijati, onda bi vjerojatno pala i kvaliteta i razina rezultata, tako da smo se odlučili trenutno u sportsku i ritmičku najviše ulagati. Vidjet ćemo sada, pojavljuju se nove grane poput team gyma, poput parkura, u koje i Svjetska federacija ulaže, kojima se već neki klubovi u Hrvatskoj počeli baviti ili imati barem nekakve ogranke tih gimnastika. U tom ciklusu, u vašem prvom mandatu, koliko znam, jedan od ciljeva je biti domaćin, odnosno kandidirati se, dobiti Europsko prvenstvo u sportskoj gimnastici, zatim ugostiti Kongres Svjetske federacije, informatizirati savez, odnosno klubove na nivou države. Pa da, to su neki od ciljeva koje sam si postavio za mandat. Krenuli smo s tom digitalizacijom, praktički sve klubove smo digitalizirali kao i savez. Postali smo domaći, dobili smo domaćinstvo Vijeća Svjetske gimnastičke federacije u svibnju iduće godine, 2022. godine u Dubrovniku. I želja je dobiti domaćinstvo Svjetskog kongresa izbornog 2024. godine. Također ćemo kandidirati sa Dubrovnikom kao gradom domaćinog tog kongresa. A isto meni velika želja bila bi dovesti prvenstvo Europe u Hrvatsku, vjerojatno u Zagreb jer on ima kapacitete za to. Ali s time sad malo čekamo da vidimo, evo, i ova pandemija i ove sve okolnosti koje su se dogodile. To je jedan veliki projekt, ozbiljan projekt, ali je svakako u našem planu i našoj želji i neću obećavati da će se to dogoditi ili kada će se dogoditi, ali se razmišlja o tome. Za sada imamo taj svjetski kup u Osijeku koji se već dugi niz godina održava i to će se nastaviti. A Europsko prvenstvo, evo, razgovaramo i sa ministarstvom, razgovarat ćemo sa gradom, jer bez podrške Ministarstva turizma i sporta, bez podrške grada Zagreba, ako će biti u Zagrebu, to se ne može realizirati, ali vjerujem da će oni prepoznati koliko je to korisno i bitno i da gimnastika zaslužuje sada dobiti jedan takav projekt i vidjet ćemo, evo, nadam se da ćemo to realizirati u idućih nekoliko godina, rekao bih. Ono po čemu se pamti jedna karijera u vašem sportu su, naravno, kao i u svakome, medalje. Gimnastika nosi i ocjene, ali ono što je specifično, postoji elementi po imenu natjecatelja. Ono čime ste vi dotaknuli, ajmo reći, sportsku besmrtnost je da postoji možnik. Kako je nastao jedan možnik? Da, moram reći da, evo, nekoliko gimnastičara, čak iz Hrvatske, ima upisan svoj element pod prezimenom u bodovni pravilnik. Konkretno, koja je procedura? Znači, element se, kada se izmisli element, treba ga prijaviti Svjetskoj federaciji prije nekog prvenstva koje je pod ingerencijom Svjetske gimnastičke federacije, na primjer Svjetski kup, Svjetsko prvenstvo, i uspješno ga izvesti na tom prvenstvu gdje je prijavljen. Nakon toga Svjetska sudačka komisija vijeća je odlučuje da li je to zaista nešto novo ili nije, da li će ući u bodovni pravilnik. Ako ulazi u bodovni pravilnik, koja će to biti težina elementa, jer mi imamo težine od A kao najlakšeg po abecedi, pa do H, I kao najtežih elemenata. I ako odluče da ulazi u pravilnik pod određenom težinom, onda se još odluče da li će dobiti prezime po gimnastičaru koji ga je prvi izveo, odnosno da li ima tu dovoljno originalnosti da dobije prezime ili će samo biti upisano kao novi element. Tako da, evo, ja sam imao tu sreću i zadovoljstvo da mi je element ušao pod prezimenom, da se od 2007. godine kada je upisan u pravilnik, pa sve do danas jako često izvodi, pa evo, čak i Tim Srbić ga ima u svojoj vježbi na preći. I što je dobro, što je meni također na neki način pomoglo u karijeri, jer mi smo takav sport gdje ipak suci ocjenjuju
I koliko god je to sada gotovo u potpunosti objektivno. Da, nema štoperice. Nema tu štoperice. Uvijek postoji mala mogućnost da nekakav dojam prevlada, a onda kada suci slušaju vaše prezime i neko ponavlja taj vaš element, i mama se na neki način diže rating kod sudaca, pa kada, pogotovo mi prva generacija koja smo probili te rezultate na svjetskoj sceni, to je Hrvatska tad nije bila baš poznata na toj razini, i onda je svi ti mali komadići su pomogli da dođemo do ovih rezultata, pa i meni osobno taj element. Inače, element je na ideju došao trener Tigran Gorički. Ja sam ga zapravo vrlo brzo savladao na treningu i rekli smo ajmo probati. Evo, to će ostati sad zauvijek upisano u pravilnik, i to je lijepo, evo, nešto kada ostavite i kada završite sportsku karijeru, kada vidite neko da izvodite element, da se priča o tome, tako da, evo, mogu reći da sam sretan zbog toga. Lijepo je kada neko s tako uspješnom biografijom i tako mlad, sa toliko ljubavi prema svom sportu, ostane i preuzme savez. Mario Možnik, dame i gospodo, bio je gost ove tribine. Hvala, želimo vam uspješan prvi u nizu, ako će biti tako, ako će se tako posložiti mozaik i vaše karijere u fotelji, mandata, i puno sreće. Vjerujemo da je i ovaj razgovor donio gimnastici jedan plus i izvan vaše domovine Hrvatske, izvan vašeg rodnog grada, jer gledani smo u cijeloj regiji. Hvala vama i vjerujem da će, evo, hrvatska gimnastika nastaviti s ovim nizom uspjeha.